Bitcoin je pao u 24 sata 1,44%. Strah, panika, nervoza, odmah su ljudi nervozni, opet pada, opet će se dogoditi. Što će se dogoditi? 1,44%. Znači, nevjerojatno. I zato sad mi je nekako fokus na nečemu drugom. Jedan drugi podatak, ovako na brzinu, samo u minuticu, dvije vremena. Idemo do Binance-a i idemo do Argentine. Znači, Binance je tamo sklopio partnerstvo sa Mastercardom za Argentinu i krenuli su naravno sa svojom karticom. Međutim, ono što je rekao CEO, znači osoba broj 1, ne u Binance-u, tamo već znamo ko je to, CZ, nego u Mastercardu, kaže da je njihov cilj s Binance-om napraviti takvu suradnju koja će rezultirati s tim da na 90 miliona prodanih mjesta u cijelom svijetu ljudi mogu uzeti Mastercard i platiti bez ikakvih problema u kriptovalutama. Wow. I sada mi razmišljamo, cijena Bitcoina danas, cijena Bitcoina sutra, ono kladioničarski, kad netko uđe u kladionicu pa stavi 100 kuna na neki koeficijent pa gleda za 90 minuta, već je nervozan, je li utakmica gotova, je li on dobio ili izgubio. Mislim da mi uopće nismo svjesni koliko je Bitcoin velik i u što će nam se životi pretvoriti kroz nekih 5, 6, 7 godina. Tako da mislim da je možda najbolja životna odluka bilo koga, ne dnevna, tjedna, mjesečna, nego životna, investirati nešto novca u Bitcoin. Da li ste vi donijeli svoje životne odluke? Ne znam. Vidimo se u idućem videu. Pozdrav!